Mogu reći da smo zadovoljni i prikupit ćemo ih i dalje. I to je to. Do zadnjih dana? A vidjet ćemo, sve ok. Vidjet ćete, na vrijeme ćete... Ne, znači mi, ajmo to ovako reći, mislim da mi mišiće pokazujemo svojim djelima i projektima, a ne nužno na taj način. Spominje se okrupnjivanje vaših protokandidata, danas je naravno jedan ključni sastanak Bernardića. Nisam pozvan, tako da ne bi znao. Nisam pozvan na taj sastanak, tako da ne bi znao. Predstavljaju li vam prijetnju? Uopće, kao prvo, još jednom ću to reći. Svi protokandidati se bave sa mnom, ja se bavim gradnjom. Fokusiran sam na projekte koje smo obećali napraviti, kao što su dječji vrtići, kao što su ulaganja u promet, kao što su isto tako ono što smo započeli, a što ćemo završiti u drugom mandatu, kao što su ulaganja u sustav gospodarenja otpadom, od podzemnih spremnika po centru grada, od polupodzemnih spremnika koji se postavljaju po cijelom gradu, od samog centra za gospodarenje otpadom. Podsjetit ću da smo predali studiju na okoliš u ministarstvo, da je idejni projekt završen i da očekujem da radovi krenu krajem sljedeće godine i da se centar za gospodarenje otpadom završi 28. godine, uključujući i Maksimirski stadion u kojem se isto tako obećavalo 40 godina, uključujući Jarunski most koji je u GUP-u 40 godina, a uskoro ćete čuti i za četvrti projekt koji smo u tišini pripremili, riješili imovinsko-pravne, napravili studiju i koji će biti i četvrti projekt koji se obećavao 40 godina. Znači, mene zanima kako da riješim probleme koji su se barem 20 godina obećavali, a najviše su mi gušti oni koji su se obećavali 40 godina riješiti. I to mi je fokus, a nek se kandidira ko se kandidira, nek se ujedini ko se ujedini, ne bavim se tim. Koga priželjkujete u drugom krugu? Svejedno mi je ako drugog kruga bude. Toliko ste samo uvjereni? Nisam samo uvjeren, nego tako ankete pokazuju, ali naravno prije svega je ključno dobiti povjerenje građana. Ja se nadam da će mi građani dati to povjerenje, da završimo projekte koje smo započeli. Evo samo u ovom trenutku od najvećih kapitalnih investicija imate Paromlin koji je bio devastiran, ruina 200 metara od ureda gradonačelnika. I svaki gradonačelnik, to možda ne znate, ima pogled iz svog ureda na Paromlin. I sad si ja zamišljam desetljećima gradonačelnike koji gledaju tu ruinu i nisu ništa napravili da se to promijeni. Paromlin ćemo završiti sljedeće godine sa radovima, onda ide opremanje, zatim imamo bazen u Špansku koji bi se trebao završiti do kraja ove godine, najkasnije u siječnju sljedeće godine. Imamo Sarajevsku koja će se završiti prvo proširenje tramvajske mreže nakon 20 godina, koja će se završiti isto tako krajem godine. Imamo nove tramvaje, došao je treći je na ulici, četvrti je došao u Zet, tako da kao što smo obećali 20 novih tramvaja će biti isporučeno do kraja ove godine. Nakon toga ide još dodatnih 20, pa još dodatnih 40. Isto tako uskoro ću javnu nabavu i nabavu za 65 električnih autobusa. Prvi električni autobus je došao i on vozi, kao što znate, oko Janskog jezera. Znači, to su projekti na koje smo fokusirani i nadam se da će mi građani dati povjerenje da dalje čistim nered koji sam zatekao svugdje, od terasa, parkingnih mjesta, poslovnih prostora, stanova. Znači, nema što se u ovom gradu nije po vezi zapravo i klijentelistički kako su se gradski resursi koristili i u tom smislu dalje ću čistiti taj nered i bez obzira što su se brojni organizirani interesi kojima smo stali na žulj ove 4 godine, a izabran sam da mijenjam model koji je prethodni gradonačelnik ustrojio, bez obzira što sad ti organizirani interesi su se udružili i cvile, jer su te klijentelističke veze prekinute. Podsjećam da je stranka bivšeg gradonačelnika završila u stečaju. To jednostavno nas neće zaustaviti i vjerujem da će to građani prepoznati.